Ona je balerina i balet majstor i obožava svoj posao. Ima 2 djece, supruga i spretno usklađuje obitelj i posao. I to je već mnogo. Međutim, odlučila je studirati, odvojiti vrijeme samo za sebe i ostvariti svoj san. I zbog toga je za mene žena zmaj. Ona je Mihaela Devald, mi smo u HNK i idemo na probu. Počela si plesati sa 17 godina ovdje u HNK. Da, sa 17 godina sam dobila profesionalni angažman. Inače, iako kao učenica baletne škole sam već i ranije sudjelovala u nekim predstavama, ali sa 17 godina možemo reći da je uobičajeni početak neke baletne karijere i eto, tako sam i ja krenula. Ja sam voljela baleta, balet je volio i mene, jer to nije uvijek slučaj. Imala sam dovoljno sreće i uspjeha da uz sav trud i rad otplešem ono što sam i sama sebi željela na neki način. S 35 godina počela je osjećati blagi zamor. Tijelo više nije moglo sve kao prije. Ono što se meni dogodilo je neka privatna priča u kojoj sam ja s 41 godinom postala drugi put majka i vrlo na jedan prirodan način sam shvatila da je to moj kraj plesačke karijere i nije mi bilo teško. Kroz cijelu tu priču o majčinstvu bilo mi se puno lakše oprostiti nego što bi možda bilo bez nje. Pojavila se mogućnost studiranja plesne pedagogije na Akademiji dramske umjetnosti. Razmišljala sam o tome što je željela Mihaela sa 17, što je željela Mihaela sa 18, o čemu je sanjala i na neki način puno želja mi se ostvarilo i mislila sam zašto ne biti hrabar i ići dalje za tim. Dakle, drage moje, ovo je njezin apartman za učenje. Deluxe apartman. Da, dakle, gdje smo sada? A sad smo u nečem što se nekad zvao carski salon, a danas mislim da se zove državni salon. Dakle, to je jedna mala prostorija unutar HNK sa njegove gledališne strane na 1. katu. I to je mjesto u kojem se ja vrijeme svojih pauza unutar svog radnog vremena povučem i učim. Dakle, učiš u deluxe apartmanu između proba, onda? Učim u tramvaju. Učim u tramvaju. Ja naprosto moram svoje vrijeme strahovito strukturirati, moram točno znati kad, šta i kako radim. Nemam nikada praznog hoda i to je jedino na taj način mogu sve svoje obaveze završiti na vrijeme. Nakon 3 godine studija baletne pedagogije upisala je studij pedagogije. U indeksu niže same petice. Jer eto, shvatila sam nakon godina, zaista godina, baletne karijere u kojoj je uvijek savršenstvo nedostižan san. Nema savršenog. Vi u baletu uvijek može bolje. I bila je odlična izvedba, ali uvijek bi još mogao nešto popraviti. E pa za mene je petica došla kao moje savršenstvo. Ne bi bilo cijelo to studiranje moguće bez potpore, ogromne potpore i moje mame i svekrve, ali suprug je tu apsolutno najsnažnija karika koja cijelu tu priču održava i drži mogućom. Dakle, iza svake uspješne žene što? Stoji jedan uspješan muškarac i jedan strpljiv muškarac. Najbolji muškarac. Već sad brojim semestre, još 3 semestra do kraja, mislim da ću toliko izdržati. Ali s druge strane, opet iz dana u dan, ipak sa svakim novim, sa svakim znanjem kojim ovladavam, sam sretna, zadovoljna i ispunjena. Zakaj stalno Margarinu ti sa sobom pela, zato decu verite mi je teške, zato volim